O rezultatima izbora ćemo i u nastavku. Gošća dnevnika je urednica Deutsche Wellea Zorica Ilić, koja se zapravo javlja iz redakcije. Zorice, dobro večer i koje su najnovije informacije o rezultatima izbora? Dobro večer, pozdrav vama Sanja i gledateljima u Bosni i Hercegovini, pa zaista je riječ o vrlo, vrlo neizvjesnim rezultatima. Prema prognozama prvog programa njemačke televizije ARD-a i agencije Infratest, SPD i CDU imaju po 25% glasova. Mi smo u uvodu za dnevnik vidjeli, vi ste objavili podatke koje je objavio CDF pozivajući se na na grupu za istraživanje koja se zove Izbori. Oni su doduše objavili da SPD vodi sa 26%, dok CDU ima 24%. Međutim, dok su gledatelji gledali ovaj uvodni prilog, moram reći da je u međuvremenu stigla korekcija i tih podataka i da oni već idu u pravcu izjednačavanja. Dakle, i SPD i CDU po 25%, dakle, vrlo, vrlo, vrlo neizvjesna utrka. Treba reći gledateljima da su ovo prognoze i da će svakako tokom noći biti velikih korekcija kada je riječ. Što znači veliki, dobit ćemo pravi odgovor na pitanje zapravo koji je dobio najviše glasova. Ono što je u ovom trenutku jasno jeste da je SPD ostvario bolji rezultat u odnosu na prethodne izbore, dok je CDU ostvario znatno lošiji i najlošiji do sada. Kolege koje su bile u sjedištu CDU-a u Berlinu kažu da je tamo zavladao potpuni tajac u trenutku kada su u 18 sati objavljene prve prognoze. Moram reći da se kratko prije dnevnika gledateljima, dakle vašeg dnevnika, dnevnika BH televizije, biračima, građanima Njemačke obratio kandidat CDU-a za kancelara Armin Laschet, koji je rekao da je riječ o iznimnoj situaciji, rekao je da već sada CDU može reći da ne može biti zadovoljan rezultatom, no kao što sam ja rekla, da je rezultat potpuno otvoren i da će ovo svakako biti jedna vrlo neizvjesna noć. Na trećem mjestu su, to je barem jasno, zeleni sa nekih 14, odnosno 15%, ovisno od toga o kojim prognozama je riječ, no to u svakom slučaju nije željeni rezultat zelenih. AfD ostvario je lošiji rezultat u odnosu na prošle izbore, znači nekih 10, odnosno 11%, dok je FDP ostvario 12%. Stranka ljevice bilježi veliki gubitak i nalazi se na nekih 5% do sada, jel te? 5% podrške birača. Ali, kao što sam rekla, tokom noći ćemo u svakom slučaju dobiti više informacija. A postoje li već neka predviđanja koja koalicija je sada najizvjesnija? Je li već jasno da je budući kancelar SPD-ov kandidat Olaf Scholz? Ono što je izvjesno jeste da je sve neizvjesno u ovom trenutku. Olaf Scholz je, kao što ste sami rekli, vodio u ispitivanju javnog mnijenja i bez sumnje je bio favorit i bez sumnje, zahvaljujući upravo njemu, je SPD i dobio veći broj glasova u odnosu na prethodne izbore, no nas očekuju vrlo teški koalicijski pregovori u Njemačkoj, to je sasvim jasno. U ovom trenutku su teoretski, kažem teoretski, su moguće različite koalicije. Jedna je ponavljanje velike koalicije CDU-a i SPD-a, međutim ovdje se mnogo više govori o dvijema drugim koalicijama. Jedna je koalicija CDU-a, zelenih i FDP-a, a druga SPD-a, zelenih i FDP-a. Ono što je također jasno, što je vrlo izvjesno, je da će FDP, dakle liberali, igrati odlučujuću ulogu u formiranju vlade. Moram reći da je Laschet u ovom prvom obraćanju, nakon objavljivanja prvih prognoza, rekao da želi formirati koaliciju za vladanje. A Scholz se još uvijek nije obratio, tako da ćemo možda više informacija imati do našeg narednog javljanja u narednom dnevniku. I evo samo još jedno pitanje. Ovo su prvi izbori bez Angele Merkel. Što je sve pred novim vlastima? Tiše Angele Merkel, prvo tu je vrlo jasno da se jedna era privodi kraju, to je sasvim sigurno, kao što je sigurno to da je jedan od razloga zbog kojeg su ovi izbori dobili epitet istorijski i bili ovoliko neizvjesni upravo njen odlazak s vlasti nakon 16 godina na mjestu kancelarke. Novu vladu očekuju manje više stari problemi, među njima svakako je pitanje klime koje je igralo veliku ulogu i tokom predizborne kampanje.
tema koja nije bila toliko zastupljena i igrala toliko veliku ulogu tokom predizborne kampanje, bila je pandemija, ali ona svakako stoji kao problem koji treba rješavati u Njemačkoj, ne samo kad je riječ o samoj pandemiji, nego kad je riječ o njenim posljedicama poput ogromnog zaduženja koje Njemačka ima, ja samim time i stabilnosti budžeta. Naravno, tu je pitanje migracija i brojni geopolitički problemi i krize koji su trenutno aktualni u svijetu. Hvala vam, Zorice, za javljanje i vidimo se ponovno u trećem dnevniku sa najnovijim rezultatima izbora u Njemačkoj.